Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. U Zadruzi sinoć je održana Zadrugovizija koja je itekako bila burna. Stanija Dobrojević i Ivana Šopić sinoć su u Zadrugoviziji ušla u žestoki sukob. Stanija je direktno iskritikovala Karićev izbor djevojke, dok je to Kija uradila suptilno i provukla svoje mišljenje između redova. Cile, znaš da te volim najviše na svijetu, ti si broj jedan za mene, jedva čekam da izađeš. Nemoj da zaboraviš ko si i ko su tvoji prijatelji. Ne zaboravi kakve su tvoje djevojke bile u životu i jedva čekam da izađeš, poručila je Kija. Naravno, ko zna da čita između redova, Kija je ovim putem poručila da Ivana Šopić nije u istom rangu kao Stefan Karić, ani njegove prijašnje djevojke, te da ona u suštini manje vrijedi od njega. Stanija je također poručila: opali su ti kriterijumi što se tiče riba. Dugo si u zatvorenom prostoru i prašta ti se. Zna se kakve prijatelje imaš napolju, rekla je Stanija. Ivana Šopić naravno nije ostala dužna, ni Stanija ni Ki, te poručila Stani da je glava ta izbotoksirana budala koja bi se usrala da uđe u zadrugu sa njom, a da ne zna zašto je Ki to trebalo. Šta vi mislite o ovom sukobu? Ostavite u komentarima ispod. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.